ovaj tjedan Sabor bi trebao glasati o Lex AP-u. Vidimo da je sutra prisegu polaže i novo izabrani glavni državni odvjetnik, očito se nekome jako žuri i da prije raspuštanja Sabora se donese zakon opasnih namjera. Temelje Republike Hrvatske, udar na novinarsku profesiju, na javni interes i na zviždače. Jasno nam je, svjedočili smo to proteklog tjedna kada smo slušali izjave koalicijskih partnera, da će oni i razni žetončići na čelu sa vladajućim HDZ-om dignuti ruke za ovaj opasan zakon i kada uzmemo u obzir činjenicu tko je novi glavni državni odvjetnik koji prezire medije i javni interes, crno nam se piše, a Andrej Plenković, koji ljubi sliku svoju, moći će, kada raspusti Sabor, otići mirno u predizbornu bitku, odnosno izbornu bitku, jer je, skrivajući se iza odredbe o femicidu, kukavički, skrivajući se iza mrtvih tijela žena, podvalio zakon opasnih namjera i doveo sve zastupnike i zastupnice, praktički možemo reći jednu nemoguću situaciju, da ako ste protiv Lex AP-a, protiv ste onog drugog prijedloga i zapravo na jednom svojevrsnom emocionalnom ucjenom je pred svršen čin doveo zastupnike i zastupnice u Hrvatskom saboru. Hrvatsko novinarsko društvo odbija ovaj Lex AP, za nas on je neprihvatljiv. Pozivamo sve naše kolegice i kolege da i dalje nastave raditi svoj posao u interesu javnosti, jer intencija ovog zakona je da se sakriju razne otimačine javnog novca, razna nasilništva i hajdučija koja vlada u hrvatskom društvu, kako javnost ne bi saznala za to što se događa. Da je ovaj zakon na snazi, onda bi naše kolegice i kolege koje su danima izvještavale i donosile poruke koje su razminjivali bivša kninska gradonačelnika i gospodin Turudić, već sada bili na obavijesnim razgovorima i vjerojatno bi postao jedan dosije ili file o našim kolegicama i kolegama.